pozdrav ekipa, dobrodošli u novi video na kanalu Hrvatskih fantazista. Za 3 tjedna počinje nam nova sezona Premier lige, pa došlo je lagano vrijeme da se pozabavimo i pravilima koje ćemo danas i kroz naredni video detaljnije pojasniti. Pa da krenemo lagano sa fantazijom. Kada ulazimo u fantaziju vidimo njihov primjerak ekipe kako bi to trebalo izgledati u ovoj sezoni fantazije. Naravno, kao i svake sezone uzimamo 15 igrača u svoju ekipu za kojih imamo 100 milijuna eura, odnosno budžet od 100 milijuna. Ako idemo preko tog budžeta ne možemo igrati trenutačno fantaziji jer je ograničenje jednostavno tih 100 milijuna. Kad gledamo fantaziji, znači uzimamo 2 golmana, 5 obrambenih igrača, 5 veznih igrača i 3 napadača. Takva su pravila. Što se tiče formacija za fantaziji, one su različite. Možete igrati sa 5 obrambenih, sa 3 obrambena i sa 4 obrambena. Kada pogledamo formacije sa 5 iza, to su uglavnom 5-4-1 ili 5-3-2. Formacije sa 3 iza 3-4-3 ili 3-5-2, te formacije sa 4 iza su uglavnom 4-4-3, 4-4-2 ili 4-5-1. Da se osvrnemo na daljnja pravila u fantaziju. To su biranje kapetana. Kroz svako kolo biramo kapetana. Možete ga mijenjati u svakom kolu, sve do deadline naravno. Kapetan donosi dupli broj poena u svakom kolu. Kapetana tijekom kola ne možete mijenjati i on je isti kako ga stavite na početku kola. Uglavnom se tu stavljaju najbolji igrači, ali neki igrači znaju staviti takozvane diferencijale, odnosno igrače koje većina igrača u fantaziju ne koristi. Postoji i vice captain, to znači da ukoliko vaš kapetan ne bude igrao utakmicu u tom kolu u kojem ste ga vi stavili za kapetana, vice captain preuzima njegovu traku i on donosi dupli broj poena. Ukoliko vaš kapetan uđe sa klupe, također se zbrajaju njegovi bodovi i on je vaš kapetan, dok vice captain postaje normalan i neće postati kapetan. I naravno još jedno pravilo, ako kapetan i vice captain ne igraju, niti jedan niti jedan drugi igrač u vašoj fantasy ekipi neće vam donesti dupli broj poena u tom kolu. Iz svake ekipe u Premier ligi možete imati samo po 3 igrača u cijeloj sezoni. Znači iz Liverpoola, Manchester Uniteda, Manchester Citya možete imati samo 3 igrača u svojoj ekipi. Također preći ćemo malo i na transfere. Što se tiče transfera, najviše što možete imati transfera su 2. Kada počinje prvo kolo dobivate prvi transfer i od tada do idućeg deadlinea možete ga već iskoristiti. Ali također vi to i ne morate iskoristiti, možete ga sačuvati i onda kada prođe naredno kolo dobivate još jedan transfer, što znači da imate 2 free transfera. Od toga za treće kolo primjerice možete iskoristiti jedan, a možete iskoristiti i 2 transfera. Ukoliko iskoristite samo jedan transfer dobit ćete ponovo još jedan transfer, a ukoliko iskoristite 2 transfera dobit ćete samo jedan novi transfer. Ako ne iskoristite oba transfera nećete dobiti besplatan free transfer za treće kolo jer takva su naravno pravila. Sada ćemo se malo dotaknuti i takozvane klupe, odnosno zamjena. U svakom kolu imate 4 igrača na klupi. To je zapravo jedan golman i još 3 igrača koju vi odlučite staviti na klupu. Ukoliko vaš golman koji je u prvoj postavi ne bude igrao, ulazi njegova zamjena s klupe. Naravno, ako on ne igra i jedan i drugi golman donose vam 0 poena. Ostala 3 igrača s klupe, to je vrlo bitno, morate ih poredati pravilno po klupi kako vi želite, naravno. Tipa ako vam ne igra jedan od igrača iz obrane, samo kad igrate u formaciji sa 3 iza, ulazi vam prvi obrambeni igrač koji vam je na klupi. A ukoliko igrate sa 4 ili sa 5 iza, tada nije pravilo da ulazi obrambeni igrač s klupe, nego može ući vezni ili napadač ukoliko ga imate naravno na klupi. Naravno, svi ti igrači s klupe donose isto bodove, oni će ući u igru samo ako neko iz prvih 11 koje ste izabrali za određeno kolo u fantaziju ne bude igrao. Za kraj ćemo se dotaknuti čipova u fantaziju. Postoje 4 čipa koja su vrlo korisna tijekom sezona. To su wildcard, triple captain, bench boost i free hit. Prvo ćemo krenuti sa wildcardom. Wildcard imate pravo iskoristiti 2 puta u sezoni. Prvi morate iskoristiti do 16. 17. kola i nakon toga dobivate novi wildcard. Wildcard je promjena ekipe koliko god vi igrača želite, na taj način da možete promijeniti sve igrače, a možete promijeniti samo nekolicinu igrača. To je jako korisno, može se iskoristiti kao što sam već rekao 2 puta u sezoni. Prvi do 16. 17. kola, a drugi nakon toga. Ukoliko ne iskoristite prvi wildcard, nećete dobiti drugi wildcard u drugom dijelu sezone. Naredni čip je free hit. Free hit je isto jedan vrlo koristan čip koji možete iskoristiti samo jedan put tijekom sezone. Free hit koristimo samo u jednom kolu, odnosno mijenjamo ekipu samo za jedno kolo, te nam se nakon tog kola vraća stara ekipa. On se uglavnom koristi ili u duplim kolima ili
ili u takozvanim krnjim kolima, odnosno u blank kolima, kada većina fantasy igrača nemaju dovoljan broj igrača, tada oni koriste free hit. To je jako zanimljiv čip i može donesti podosta razlike za sve fantasy igrače. Još ćemo se dotaknuti dva preostala čipa, to je Triple Captain. Triple Captain je jako rizičan čip, on donosi trostruko poena i može ga se iskoristiti samo jedanput u sezoni. Uglavnom Triple Captain se koristi u duplim kolima kada većina fantasy igrača stavljaju svoje kapetana da im donosi trostruki broj bodova. To su uglavnom neki jači igrači poput Mohameda Salaha, Kevina De Bruyne, Bruna Fernandesa i sličnih. Može donesti puno poena, ali za veliku većinu igrača bude veliko razočarenje, nažalost. I naravno posljednji nam je Bench Boost, čip koji vam uključuje klupu. Odnosno kada uključite Bench Boost u jednom kolu, naravno također smije ga se koristiti samo jednom u sezoni. Igrači koji su vam na klupi donose vam također bodove koji će vam se uključivati u ukupni broj bodova u tom kolu, te naravno brajat će vam se u ukupnom overallu. On se također zna koristiti najčešće u duplim kolima, jer tada igrači uzimaju igrače koji u stvarnom životu imaju po 2 utakmice i vrlo je zanimljiv, te također može dosta napraviti razlike u nekim manjim ligama, ne toliko u većim, ali jako zanimljiv i koristan čip. To bi bilo to za ovaj video. Ako još niste, pridružite se našoj ligi, kod za ligu biti će ovdje negdje. Premier liga počinje za 3 tjedna. Ako još niste, pridružite se ligi, jer pobjednik osvaja dres jednog od igrača iz Premier lige. Ulaz u ligu je besplatan, te će biti naravno vrlo zanimljivo vidjeti ko će odnesti prvu pobjedu ove sezone u nagradama. Uvedeno je novo pravilo u fantasy ove sezone, to su kupovi, odnosno privatni kupovi između manjih liga, između država i klubova koje ste izabrali u fantaziju na početku. Naravno pobjednik i našeg FPL kupa, hrvatski fantazisti, osvojit će također neku simboličnu nagradu. Ako još niste, naravno zapratite nas i na našim platformama, na Instagramu i na Facebooku, gdje smo aktivni svaki dan, dosta zanimljivog sadržaja uz Premier ligu i fantasy. Zapratite nas i na YouTubeu, pretplatite se na kanal, podijelite video, ostavite like i ako imate kakvih nedoumica ili dilema oko pravila ili sastavljanja ekipa, javite nam se na Instagram ili ostavite komentare ispod gdje ćemo svima odgovoriti. Zahvalio bi se našem editoru Najdu koji nam radi sve videe, odličan posao. Zapratite ga na Instagramu, njegov link od Instagrama imat ćete u deskripciji. Do idućeg videa, sportski pozdrav!